plaće, suza nemam od mijela i rijeka, tugo moja ima. Ovo vidi, kako veli, 92 sa 170. Ko ti je to podigao takvu utisak? Žena. Žena? Od kad ti nisi muški šovinista, ne? Ne, nego problemi. Ne radiš nigdje. Juju ili kofi. Idem vamo da kupujem mlijek. Dobro, ne radiš nigdje, pa što? Pa nikom ne treba, kada amatoriš, onda nikom ne treba. Diskriminacije stare ljudi. Tako? To se dožive svugdje. Ne samo od kuće, nego i u svim javnim objektima. Ilustruje to nekim primjerom? Na primjeru u ambulanti. Svi prelaze preko reda, a nas starije niko ne gleda. U našem domu zdravlja? Da. Ma nije moguće. Moguće. I onda kad budem uočan i kažem istinu, onda me svi napadnu. To sam bezobrazan. To ja teram pravdu, koje u ovoj državi ne može niko da istera. Hvala. Pjesmu pjevam, a duša mi plače,